Po šumskom bogatstvu, Livanjskom kantonu nema ravnog. Ipak stanovnici ovog kantona u posljednje vrijeme muku muče s nabavkom ogrevnog drveta. Problem je veći što je sezona grijanja praktično već počela, a za manjak ovog energenta optuženi su izvoznici. Iako je sezona grijanja u Livanjskom kantonu praktično već počela, nije malo građana na ovom području koji još uvijek nisu pronašli način kako bi došli do ogrjevnog drva. Ovaj problem je prisutan čak i u šumom najbogatijoj općini Glamoč. Oko nas je to sve strane šuma, mi nemamo da vadu se ogrijemo, ali ajde, u načelnik je spreman ići usjeću da nas usjećamo. Ja bi poveo da gadu sa sobom, samo da znam da me obilježe gdje smijem. Marković bi u ovom slučaju radio posao šumsko-gospodarskog društva Herceg Bosanske šume, no u tom poduzeću ističu kako je ove godine bilo dosta ogrjevnog drva u ponudi, te da oni i dalje obavljaju sječu i vrše isporuku drva građanima. Ja vam mogu reći samo podatak da je SGD 24. znači sa 24.8. ove godine isporučio ogrjevnog drveta u količini koliko je isporučeno za čitavu 2016. godinu. Samo se međutim postavlja pitanje gdje je završilo sve to ogrjevno drvo, u kantonu ili izvan njega? Mi imamo kupaca, drvoprerađivača koji se bave trgovinom ogrjevnim drvetom, i očito je jedan od problema i taj što su ti drvoprerađivači našli određenu, ja ću reći, šnjuru, i uglavnom ta roba, znači ogrjevno drvo, ide u izvoz u Italiju. O potrebama domaćeg stanovništva se očito nije mnogo vodilo računa, iako je riječ o javnom poduzeću. Prošle godine smo mi donijeli uredbu upravo suočeni s ovim problemom da se količine potrebne za općinu Herceg Bosanskoj županiji osiguraju na vrijeme da se po uplati dobije ogrjevno drvo. Ta uredba nije potpisana od strane bivšeg premijera jer se očito štite neki lobiji koji se bave izvozom drveta. Brešić naglašava kako nikakvi izvozni lobiji u budućnosti neće imati prednost u isporuci ogrjevnog drva u odnosu na domaće stanovništvo, dok prvi čovjek Herceg Bosanskih šuma obećava svim građanima koji su izvršili uplatu da mogu uskoro očekivati isporuku ogrjevnog drva.